Imamo pravo na mirne prosvjede. Imamo pravo na mirne demonstracije. Ne pristajemo više na to da nas trebaju samo u jednom od 4 godine kada traže naš glas. Ostavka! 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 Jaco odlazi! Hoćemo izbore! Hoćemo izbore! Hoćemo izbore! Jadranka, ja sam tvoja ovčica. Alo! Zašto ste došli na prosvjed? Zato jer 28 godina radim za minimala za 2200. Ja isto imam pravo na život kao i moje dijete. Molim lijepo, 28 godina staža imam najveću plaću 2200. Ja isto imam potrebe, iste cijene su za struju, plin, vodu, mene niko ne pita za koliko radim. Sram vas bilo.